Subota, 11. veljače, 8 sati ujutro. Evo nas na Tomislavcu, parking je pun. Nema više mjesta. Prometnih redara nema. Za sad se ljudi lijepo parkiraju kako su učili. Žičara vozi. Idemo vidjeti koliko ljudi se vozi žičarom. Evo, dakle, nastavljamo. Subota, 11. veljače, Sljeme. Žičara vozi. Jako dobro se vidi. Trenutačno je prazno. Nema apsolutno nikoga. Sad su već prvi trebali dolaziti gore ako je u 8 počela voziti. Dakle, sada je oko skoro pola 9. Vidimo i zapušteni objekt stare sljemenske žičare. Nadamo se jednog dana neki muzej i centar za posjetitelje. Evo, bacit ćemo pogled. Parking pun, kolone ljudi dolaze s parkinga, a žičara prazna. Vidimo i okoliš koji je ostavljen blatan, izmazan, raskopan. Dakle, nakon radova apsolutno ništa se nije uredilo na vršnom grebenu. Idemo dalje. Evo nas i kod velebnog izdanja gornje stanice žičare. Kao što vidimo, pustoš, nema apsolutno nikoga. A ljudi i dalje pristižu pješke sa parkirališta za automobile. A sad smo u unutrašnjosti žičare. Jedna od dobrih strana je, dakle, ipak vrlo veliki i prostrani WC unutra. Ima dovoljno mjesta. Ovo je u redu. Jedino što je prazno, jer ljudi samo ne znaju da uopće postoje ovdje WC. Do WC-a vode ove stepenice, ima i dosta, ali ima kao lift. Idemo probati pozvat lift da vidimo. Stišćemo lift, ništa se ne događa, lift je zablokiran, dakle ako želite u WC ne preostaje vam drugo nego da koristite ove stepenice. Evo dolaze i školice skijanja. Dakle, prvi ljudi sa žičarom, nema ih puno. Ali evo, to je bilo to. Nešto ljudi ipak ide sa žičarom. Znači, to su uglavnom organizirane škole. Ovdje imamo i blagajnu koja ne radi, dakle vi ne možete ovdje dobiti nikakvu informaciju. Znači već sad neko je možda vrijeme, ali nema nikoga. Nažalost, ta blagajna bi mogla izdavati i skijaške karte koje nisu u sklopu ove sljemenske žičare, ali jedna normalna pozicija gdje bi se mogla kupiti skijaška karta kako ne bi morali dole na donjim stanicama skijaških žičara. Znači nema nikoga. Evo, mladi gospodin jede unutra. Ovdje imamo ogroman prostor koji je neiskorišten. Ulaz, dakle, za povratak. Vidimo i dalje žičare dolaze manje više prazne, povremeno dođe koja grupica. Što ovdje nedostaje? Rekli bi da nedostaju skijaški depoji, dakle i klupe za presvući ako dolazite u pancericama, odnosno dolazite u cipelama, treba se presvući u pancerice. Vi na Sljemenu nemate apsolutno nigdje mjesto gdje bi to napravili, a nemate ni mjesto gdje bi ostavili te vaše
cipele dok se skijate. Dakle, jedan veliki promašaj i razlog zbog kojeg također ljudi ne koriste sljemensku žičaru, već idu vlastitim automobilima jer fizički nemaju gdje ostaviti svoje stvari. Evo na vrhu već poprilična gužva, žičara još uvijek manje više prazna dolazi. Jedna od stvari za skijaše koja opet ne postoji je mjesto gdje će na stalcima za skije ostaviti svoje skije, dakle ostavljaju se na ogradi ovdje koja zapravo dobro služi, ali nije namijenjena za to. Evo nas, idemo prema žičari i ljudi polako već kreću na skijanje. Ovo je civilizacijski doseg sljemenskog skijališta, dakle osim onog WC-a koji imamo u gornjoj stanici gondole, na samom skijalištu ne postoji WC osim na dnu bijelog spusta, dakle crveni, kad dođete sa žičarom srednjicom gore. Ajde idemo pogledat jesu ga očistili nakon 2 tjedna što nije bio očišćen. Naravno nisu, dakle vikend je pred nama, evo ovako to stoji već gotovo 2 tjedna. Evo vidimo kako to izgleda i sad bi ovdje trebali dječicu od 5-6 godina dovesti u WC. Jedna velika sramota. Borimo se za te sanitarne kabine da bar nekakve osnove budu ovdje za skijanje. Evo ovako izgleda hrvatski ski depo. Ljudi se snalaze kako znaju i umiju.